Na travnjacima uz jezero, pod okriljem risnjaka, viševice i burnog vitoraja, rasprostro se planinarski šatorski grad. Stigli su planinari sa svih strana naše zemlje da na ovom mjestu nedavnih velikih radnih pobjeda proslave svoj veliki jubilej, 80. godišnjicu našeg planinarstva. U velikom planinarskom logoru sve je u pokretu. Susreću se stari drugovi i znanci, sklapaju se nova prijateljstva. Na kopljima usred svetišta zalepršale su zastave, a glazba je intonirala svečani marš. Slet otvara predsjednik Planinarskog saveza Jugoslavije, drug Rade Kušić, a kao domaćin pozdravlja planinare i goste predsjednik Planinarskog saveza Hrvatske, drug Vječeslav Poljevac. I predstavnici planinarskih udruženja Grčke i Njemačke pozdravili su svet toplim i drugarskim riječima. Grupe odilaze u raznim smjerovima. Jedna je skupina krenula prema Viševici. Tamne, stare šume djeluju ozbiljno i veličanstveno. Nakon strmih staza, evo i rascjetanih livada oko vrha. Otvara se široki pogled na bijele vrhove što strše iz ovih šuma, na zelene doline i daleko dolje prema jugoistoku na more. Evo nas već i na Risnjaku, nedaleko novog doma što su ga podigli delnički planinari. Odmah iznad doma diže se strmo uvis vapnenačna gromada samoga vrha. Nakon izvršenog zadatka, učesnici partizanskog marša prisustvuju svečanosti spaljivanja prigodnog žiga, kojim se više nitko neće moći poslužiti. Velika kolona planinara spušta se podno strmih jugozapadnih stijena Risnjaka na prijevoj Lazac. Šuma je ovdje vrlo divlja, pa samo očekujemo kako ćemo sresti nekog starog risnjačkog medu ili pak medvjedicu s mladima, što nije rijetkost u ovim predjelima. Nema ih, jer možda negdje iz daljega skriveni promatraju ove nesvakidašnje goste planine. Vijugava Premužićeva staza probija se 40 km kroz šume, stjenje i kukove sjevernog i srednjeg Velebita, otvarajući planinarima raznolične poglede, sad na divlje oblike bijelih kukova, sad na rascjepane livade ili pak na plavu površinu Jadrana sa otocima. Planinarski dom na Zavižanu ugodno je sklonište u ovoj divljoj gorskoj prirodi 1600 metara iznad mora. Na jugoistočnoj strani iznad tamne Lonske tulipe dijele se tornjevi hajdučkih i rožanskih kukova, a prema sjeveru zelene se prostrane livade jezera. Sočne košanice Zavižanske kose upravo zovu na odmaranje, dok pogled kruži po beskrajnoj pučini mora, ukrašenoj brojnim otocima i grebenima. Na vrhu Malog Rajnica planinari postavljaju za ovaj svoj jubilej kutiju sa upisnom knjigom i žigom vrha. Vrijeme je nepovoljno i magle se provlače uz kamenu barijeru rožanskih i hajdučkih kukova. Nakon orijentiranja na vrhu vraća se grupa planinara prema domu na Zavižanu, a napore ovoga dana nagrađuju jedinstveni prizori zapada sunca koje tone u moru. Osobito je zanimljiv put Premužićevom stazom dalje kroz rožanske kukove prema Rosijevoj kolibi i Alanu. Vijuga staza i probija se između bijelih izbrazdanih kukova i oštrih tornjeva. Provlači se iznad dubokih divljih vrtača, pokazujući obilno razvedeni krš Velebita i njegove prostrane tamne šume.